1, kreni. Desno 5, nekako. 70, desno 1, lijevo 1, 70, pazi, lijevi lakat, nekako. 90. Desno 3, dugo. 50, lijevo 1, 50. Lijevo 5, lijevo 5, usko 70. Lijevo 3, dugo, pazi, 90, lijevo, 50, desno 4, ne haklaj, 100. Lijevo 4, 100. Desno 3, haklaj, 30, 50, lijevo 4, haklaj, 50, 90, desno, otvara, 200. Pazi, desno 2, lijevo 4, ne haklaj, desno 3, otvara, rupa, 30, 90, lijevo, 30, lijevo i desno 3, haklaj, lijevo 2, haklaj, 50, 90, desno, ne haklaj, lijevo 3, haklaj, puno zavoja, 50, lijevo, 90, desno, ne haklaj, 70, lijevo 3, ne haklaj, 50, desno 3, 50, desno 2, rupa, 30, 5 vlada, ne haklaj, 30, lijevo 1, 50, kop, drži se lijevo, desno 1, pazi i lijevi lakat, 50, desno 1, lijevo 2, pazi, desni lakat, ne haklaj, puno zavoja, 70. Pazi, 90, lijevo, ne haklaj, 30, desno 2 i lijevo 30, rupa i lijevo 2, haklaj, lijevo 3, haklaj, desno 2, haklaj i lijevo 30, pazi i lijevo 5, dugo, desno 3, 50, desni lakat, ne haklaj, 30, lijevo 3, dugo, 70, 90, desno, ne haklaj, desno 4, haklaj, 50, lijevo 3, dugo, desno 3, rupa, lijevo 3, haklaj, 50, pazi, 90, desno, lijevo 1 i desno 3, lijevo 4, ne haklaj, pazi i desno 5, 30, lijevo 2, 50, lijevo 3, desno 1, 50, lijevi lakat, usko, 50, lijevo 1, desno 3, ne haklaj, 50, lijevo 4, ne haklaj, lijevo 4, ne haklaj, 50, lijevo 1, lijevo i desno 3, ne haklaj, lijevo 3, ne haklaj, 50, lijevo 4, dotvara, 70, lijevo 4, dugo, 70, skok i desno 3, 70, i ravno i rupa, 70, desno 3, lijevo 3 i lijevo 30, pazi, 90, lijevo, ne haklaj, 50, lijevo 3, dugo, lijevo 30, lijevo 1, desno 2, dugo, 50, prevod, lijevo 3, dotvara, 100, lijevo 4, haklaj, 30, 90, desno, 90, desno, usko, 70, lijevo 70, 90, desno, otvara, 70, desno 2, lijevo 1, 200, desno 2, dugo, 100, lijevo 2, dugo, lijevo 3, lijevo 1, ne haklaj, kraj.